Vrste riječi. U hrvatskom jeziku ima 10 vrsta riječi. 5 je vrsta promjenjivih riječi i 5 je vrsta nepromjenjivih riječi. Promjenjive su riječi imenice, glagoli, pridjevi, brojevi i zamjenice. Nepromjenjive su riječi prilozi, prijedlozi, veznici, usklici i čestice. Promjenjive riječi. Imenice su riječi kojima izričemo bića, predmete i pojave. Mogu biti opće, na primjer sunce, cvjetovi, kuća, stablo, i vlastite, na primjer Luka, Davor, Tea. Glagoli su riječi kojima izričemo radnju, stanje i zbivanje. Na primjer, razgovarati, pjevati, čitati, trčati, uzdisati, misliti. Pridjevi su riječi kojima izričemo različite osobine bića, predmeta i pojava. Mogu biti opisni, na primjer crvena, posvojni, na primjer mamina, i gradivni, na primjer platnena. Brojevi su riječi kojima izričemo količinu i poredak. Mogu biti glavni, na primjer 6, i redni, na primjer 6. Zamjenice su riječi kojima zamjenjujemo imenice ili neke druge riječi. Mogu biti osobne, ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona. Posvojne, moj, tvoj, njegov, naš, vaš, njihov. Pokazne, ovaj, taj, onaj, ovakav, takav, onakav, ovolik, tolik, onolik. Povratna, sebe, se. Povratno posvojna, svoj. Odnosne i upitne su iste riječi. Tko, što, koji, čiji, kakav, kolik. Neodređene, nitko, nešto. Nepromjenjive su riječi prilozi koji izriču različite okolnosti vršenja glagolske radnje. Mogu biti mjesni, na primjer ovdje, vremenski, na primjer jučer, i načinski, na primjer jedva. Prijedlozi su riječi kojima se označuju odnosi među bićima, predmetima i pojavama. Prijedlozi određuju padežni oblik riječi koja se uz njih nalazi. Na primjer, na kutiji, pored kutije, u kutiji, iza kutije, iznad kutije, ispod kutije. Veznici su riječi koje povezuju riječi, skupove riječi ili rečenice. Na primjer, ti i ja. Na primjer, pjevamo i plešemo. Usklici su riječi koje izriču doziv, različite osjećaje ili oponašaju zvukove koji nas okružuju. Najčešći usklici koji izražavaju osjećaje raspoloženja: joj, jao, oho, ah, uf, oh. Usklike kojima oponašamo različite zvukove koji nas okružuju nazivamo onomatopejskim usklicima. Takvi su usklici bum, buć, tres, mijau, vau, zvrr, tik-tak. Čestice su nepromjenjive riječi koje služe za oblikovanje pitanja, čestica zar i li. Zanijekanje, čestica ne. Potvrđivanje, čestica da. Izricanje stava: evo, eno, baš, neka, bar. Čestice oblikuju i preoblikuju rečenične sadržaje.